Lijepo gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, državni tajniče sa suradnicima, zastupnice i zastupnici. Pred nama su zakonske izmjene kojima se predlažu određene administrativne i stručne poslove na neki način koji se odnose uz uzgojna udruženja, matice pčela, operativne poslove koji se odnose na pašni red, povjeriti onima koji to i onako već rade godinama i taj posao znaju obavljati na stručan način. Sve sa ciljem da bi se siva pčela očuvala u svim njenim važnim ulogama. Zašto je ona važna? Pa zato što je oprašivač koji ima ključnu ulogu u održavanju biološke raznolikosti i u proizvodnji hrane. Pitanje položaja i zaštite oprašivača, pitanje je koje je puno šire od onog što smo danas ovdje slušali od samog registra ili pašnog reda, i to posebno ako znamo da provedene aktivnosti zaštite oprašivača, kako kod nas, tako i u drugim državama članicama EU, nisu ispunile svoju svrhu, to je posvjedočio i nalaz Europskog revizorskog suda iz srpnja prošle godine. Osobno se ponekad kad čitam i ta europska i hrvatska izvješća o bioraznolikosti, o stanju zaštite okoliša, o načinu upravljanja našim prirodnim bogatstvima kojima se s pravom Hrvatska ponosi, zapitam koliko u stvari mi ozbiljno kao društvo shvaćamo promjene koje se od nas, oko nas događaju na tom klimatskom i okolišnom planu, koliko smo svjesni našeg utjecaja na te promjene i koliko smo svjesni da naše aktivnosti koje provodimo u stvari mogu izazvati disbalans u prirodi. A to je upravo situacija s oprašivačima koje uzimamo zdravo za gotovo i mislimo kako to nije naš problem i neće na nas utjecati. Druga strana ove priče je sinergija koja je potrebna između poljoprivrednika i pčelara kako bi se izbjegle situacije kojima smo nažalost svjedočili kad je riječ o pomoru pčela u Međimurju, i to upućuje da nam je potrebna i sinergija između stručne i znanstvene javnosti, ali i savjetodavne službe koja će prenositi znanja koja ima o potrebnim aktivnostima kako bismo adekvatno zaštitili oprašivače uključujući i sivu pčelu. Govoriti o pčelama, a ne govoriti o medu bio bi sasvim sigurno veliki propust, a ono na što ja još jednom želim upozoriti su manipulacije i prijevare koje se događaju sa medom, koje treba zaustaviti. Hrvatskim pčelarima treba dati punu podršku. Treba omogućiti potrošačima dostupnost svih informacija o podrijetlu i kvaliteti meda. Otpor koji se pruža u suglašavanju direktive o medu na europskoj razini ne treba s druge strane nas u Hrvatskoj obeshrabriti da mi sami poduzimamo neke aktivnosti kako bi dali potporu našim proizvođačima i pojačali aktivnosti vezane uz kontrolu podrijetla, kvalitete i zdravstvene ispravnosti meda, i isto tako uveli neke ciljane programe na zaštiti pčela i jačanju uloge pčelara. U Hrvatskoj postoji više ovlaštenih laboratorija koji imaju akreditiranu jednu ili više metoda za analizu kvalitete meda, a pčelari su me izvijestili kako se med na analize šalje izvan Republike Hrvatske, jer kod nas ne postoje dostatni kapaciteti za obavljanje tih analiza, posebice kad je riječ o medu kojeg izvozimo i koji mora proći kontrole u referentnom laboratoriju kakvog Hrvatska nema. Tad se uzorci šalju u laboratorij u Bremenu, što predstavlja znatno financijsko opterećenje za pčelare, i iz tog razloga su oni više puta adresirali potrebu uspostave referentnog laboratorija za analizu kvalitete meda u Hrvatskoj. Kako trenutno ne postoji mogućnost znanstveno utemeljenom metodom utvrditi izvornost određenog proizvoda, odnosno hrane, na primjer meda, maslinovog ulja, sira, vina, pršuta, u Centru za sigurnost i kvalitetu hrane, na čijoj se uspostavi radi, a nositelj je Nastavni zavod za javno zdravstvo, provodit će se znanstvena istraživanja temeljena na prikupljanju uzoraka tla i vode s ciljem utvrđivanja karte izotopa,
odnosno u svrhu određivanja izotopnog omjera karakterističnih elemenata sa ciljem izrade informacijske baze hrvatskih autohtonih i ekoloških prehrambenih proizvoda, čime će se ostvariti preduvjeti za njihovu prepoznatljivost na domaćem i inozemnom tržištu. Rezultat te aktivnosti bit će izrada hrvatskog peludnog atlasa koji će biti važan alat u analizi meda i suzbijanju prijevara sa medom.